Super. Kad se stvori problem novi, super tetu ti pozovi. Ona stvara, gradi, tješi, ona svaki problem riješi. Halo, super. Halo, super. Halo. Strojevi. Danas sam pročitao važnu vijest. Najpoznatiji robot je u velikom problemu. Počeo je izmišljati riječi, pa ga više nitko nije mogao razumjeti. Sad je na pregledu kod super tete. Nadam se da će biti kao nov. Svakakvih vijesti ima. Ja volim samo sretne vijesti. Posebno me raduju vijesti o mojim prijateljima. Ovo je zanimljivo. Moji prijatelji izumitelji napravili su strojeve za čudesne stvari. Pa zar to nije divno? Nikad nisam vidio toliko strojeva. Stroj koji izbacuje cvijeće u kosu da bi kosa mirisala. A tu je i stroj za ljubav. Kad se ovim ključem zaključaju zaljubljena srca, ljubav će trajati vječno. Stroj za putovanje kroz vrijeme. Sami odredite godinu u koju želite ići i već ste tamo. Jesu ti čiste? Frljavim rukama došao je kraj. Ruke uvijek trebaju biti čiste, jer čistoća je pola zdravlja. A još nam samo nedostaje stroj za smanjivanje. Jesam li ja to dobro čuo? Kako ćete napraviti takav stroj? Prijatelji moji, pa to je nemoguće. Zar ne bi pozvali super tetu? Halo super teto, možeš nam doći napraviti stroj da se možemo pretvoriti u mini ljude? Super teta je dobila težak zadatak. Bog, došla sam, dođite. Ali zašto moji prijatelji žele postati maleni? Ja sam jedva dočekao da narastem. Tada! Evo ga! Ovo postaje jako uzbudljivo. Trebam vaše ručice. Moramo dovršiti stroj. Super. Svi su u velikom poslu, a sa strojevima treba pažljivo. Svaki dio mora biti na svome mjestu. Ako se pogriješi, stroj neće raditi. Znači, vi se pripremate za smanjivanje. A što bi radili? Pokvareni sad da ga popravim. Ako je nešto zapelo. Ja bi vidio kućici od legica. Moji prijatelji bi tada mogli doći i kod mene. Što ćeš ti raditi kad se smanjiš? Ja ću biti kod ribica. Mali izumitelji vrijedno rade. Oprezno sa škarama. Siguran sam da će ovo biti super stroj kakvog još nitko nije vidio. Dio po dio i stroj će uskoro biti gotov. Nadam se da će dobro raditi. Da nadogradimo stroj. Zamislite da stroj umjesto da smanji moje prijatelje, on ih poveća pa postanu divovi. Pitam se tko će biti tako hrabar pa prvi ući u stroj. Dobrovoljaca kao u priči. Evo je, jedna mini djevojčica, druga mini djevojčica, jedan mini dječak, pa još jedan mini dječak, pa još jedna djevojčica. Wow, stroj je stvarno smanjio djecu. Oni sada mogu svugdje gdje i ja. Mogu biti mali poput ptića. Mogu stajati na rođendanskoj torti. Mogu plesati na suncokretu. Čak prošetati psu ispred nosa. Sad postoje strojevi baš za sve. Ops! Super teta, zar i ti? Gledajte nas na Juhuhu YouTube kanalu i Juhuhu aplikaciji. Vidimo se i budite dobri!